Započelo je rušenje zgrada koje već 2,5 godine prijete sigurnosti građana Karlovca. Do 30. lipnja bit će ih srušeno 7, a prve 3 u Jarnjevićevoj 1 i Gajevoj ulici 16 i 20 bit će uklonjene u roku od 3 tjedna. I to po rješenju građevinskog inspektorata. Budući su zgrade opasne po život i zdravlje ljudi. U ovih 7 zgrada je odlučeno, elaborat je pokazao, znači struka da je potrebno rušenje, da nema nekakve drugog načina obnove, osim ga je 20. Upravo uz tu zgradu je glavni cestovni pravac prema Banijanskom mostu, koji je jedini predviđen za prijevoz teških tereta. Zgrada je u većinskom vlasništvu države, koja je i zatražila djelomično uklanjanje, dok će grad Karlovac isprojektirati zaštitu preostalog dijela. Ali tek kad se sve ukloni, budući postoje sigurnosni i tehnički razlozi kod uklanjanja, ne mora to baš biti uklonjeno kako je po dokumentaciji, onda ćemo biti pametniji i vidjet ćemo u kom smjeru završavamo projektiranje. Za koju će se još vidjeti kad se započnu radovi, da li će to biti djelomična razgradnja ili cjelovito uklanjanje. Čim završi uklanjanje ove 3 zgrade, uslijedit će radovi na uklanjanju kuća na Rakovcu 20, u Mačekovoj 35, Križanićevoj 36 i na adresi Dubovac 18. Grad Karlovac za sanaciju posljedica potresa potražuje 13,5 milijuna eura, najviše iz Fonda solidarnosti. Tu se radi oko 11 milijuna eura nekakvih financijskih sredstava koje očekujemo, a isto tako vezano uz klizišta, uz propust u Vukmaniću, zidove, slijede nam, znači evo, dobit ćemo koliko znamo sad i ta sredstva za zid u Mačekovoj i Plitičkoj. Tako da evo niz aktivnosti, pa evo povukli smo i sredstva vezana uz sam rad naših djelatnika kad je započeo potres i u sve dodatne radnje. Tu naravno uključene su i skele, znači sve novce koje trošimo vezano uz potres isključivo povlačimo ili od strane države iz Fonda solidarnosti ili od strane ministarstva ili putem natječaja od župana. Pa tako iz proračuna, dodala je, do gradonačelnica nije potrošen niti cent poreznih obveznika za brojne skele koje su postavljene po gradu. Radi se o godišnjem trošku od oko 53 tisuće eura koji je u potpunosti pokriven namjenskim sredstvima koje je dobila županija za potrese. Inače u Karlovcu je još 36 privatnih objekata s crvenom naljepnicom za koje će grad također pokušati intervenirati da se riješe.